Ja dolazim iz Bosne i Hercegovine, iz Novog Travnika. Evo, to je neka mapa Bosne i Hercegovine i Novi Travnik je negdje u samom središtu, u središtu zemlje. Ako putujete u Bosnu i Hercegovinu, put u središte zemlje, to je negdje u Novom Travniku. Jedan brat me pita jučer, je li to u Novom Travniku? Ivo Andrić tamo je rođen, jel? Za one koji su mlađi, koji možda ne znaju, Ivo Andrić je jedini sa područja bivše Jugoslavije koji je dobio Nobelovu nagradu za književnost. A Ivo Andrić je iz Travnika. I to iz jednog sela, pješke 15 minuta od Travnika. A ja sam rođen u susjednom selu, 15 minuta od njegovog sela. On je pisao knjige i ja pišem knjige. On je dobio Nobelovu nagradu, možda i ja dobijem. I onda kad odete u Travnik, ima negdje u središtu grada jedna kuća, kažu rodna kuća Ive Andrića. To nije rodna kuća Ive Andrića, njegova rodna kuća je na selu. I nju su zapalili za vrijeme rata. Zašto im je to smetalo, valjda što je bio Nobelovac, šta ja znam. Moja rodna kuća još nije zapaljena. Ako dobijem Nobelovu nagradu, možda. Budući da ja jako volim evangelizaciju, osnivanje crkava, time se već bavim, jel, nekih 20 godina. I propovijedao sam o toj temi i odlučio sam od tih propovjedi što sam propovijedao na tu temu sastaviti jednu knjigu o evangelizaciji i o misiji. I knjiga bi se zvala, nije još napisana, jel? Knjiga bi se zvala Veliko duhovno probuđenje. A ono što će biti u knjizi nalazi se na mnogim propovjedima koje su snimljene na YouTube-u. I to možete gledati tamo. Znači, skoro sva poglavlja u toj knjizi su već na internetu. I zanimljivo je da sam sad, dok sam se spremao za ovu konferenciju, shvatio da možda jedno poglavlje tu fali. A to je poglavlje o karakteru evangelizatora. To se provlači, jel, kroz knjigu, ali ja mislim da bi trebalo čitavo poglavlje da bude o tome ko je taj čovjek koji evangelizira, koji osniva crkve i koji je uključen u bilo koju drugu službu Božju. Bilo koji vjernik u bilo kojoj službi. Znači, bitno je kakav je njegov karakter. Ne može svako da služi. Ne prima Bog svačiju službu. A nemojte misliti da to ja kažem, to kaže Biblija. Ovo je web stranica na kojoj možete pronaći te propovijedi i druge stvari koje ja pišem. A evo što kaže Biblija o karakteru onoga koji služi. Kaže nam u 2. Timoteju 2:19-21 ovako. Kaže, ipak čvrsti temelj Božiji stoji, pod ovim je pečatom. Poznaje Gospodin one koji su njegovi i neka se ukloni zloče, neka se kloni zloče tko god imenuje ime Gospodnje. Pa u velikoj kući ima posuda, ne samo zlatnih i srebrnih, nego i drvenih i glinenih. Jedne su časne, druge pak nečasne. Očisti li se dakle tko od toga, bit će posuda časna, posvećena, korisna gospodaru, za svako dobro djelo prikladno. Ako pogledamo kontekst, onda vidimo da čovjek koji ima ozbiljne mane u doktrini i ozbiljne mane u karakteru, nije koristan za službu. On se može truditi koliko god želi, ali njegova je služba uzalud. Bog ne prima njegovu službu. A očisti li se, kaže, onda će biti koristan. I jedan od problema s kojima se mi suočavamo jeste što mi često ne vidimo tu prljavštinu svoga karaktera. Ne vidimo. Postoje neki grijesi koje mi prepoznajemo i koje je lakše prepoznati. Pa ako je neko bludnik, ako je neko psovač, ako je neko pijanica ili ne znamo kakav drugi grijeh da je upleten, onda on prepoznaje, pa čekaj, vidim ja da sam grešan. Jel? Međutim, jedan od problema koji mi teže prepoznajemo i vrlo teško prepoznajemo je problem oholosti. A to je možda opasniji od ovih problema koje sam nabrojao. Od ovih grijeha koje sam nabrojao. Jer ako znate, neki teolozi i pisti su ovaj grijeh oholosti svrstali u 7 smrtnih grijeha. Neki su rekli da je ovaj grijeh izvor svakog drugog grijeha. Dakle, oholost je veliki problem
ali često mi ne prepoznajemo ovu oholost u našim srcima. Prije nego što nastavimo dalje, pitajte se da li ja, da li ti imaš taj problem? Da li je to problem s kojim se mi suočavamo? Da li je to nešto s čime se mi borimo? Želim da večeras govorimo o dvije stvari. O kompleksu manje vrijednosti i o kompleksu veće vrijednosti. Koristit ćemo pojmove kao što su poniznost, oholost, uznositost, kompleks manje i veće vrijednosti i egotizam. Ne koristimo mi svi ove pojmove u istom smislu. Ne dajemo im isto značenje, ali za ovu propovjed to neće biti toliko važno. Moja večerašnja propovjed ili predavanje ili izlaganje neće biti ekspozitorsko, niti će biti neko duboko teološko promišljanje ili analiza, nego će biti više zajedničko promišljanje. Ja bih želio da večeras malo zajedno promislimo i da vidimo ove važne probleme i da vidimo kako se možemo sa njima suočiti i kako ih možemo riješiti, kako ih možemo nadvladati, kako ih možemo promijeniti. Jedan od pokazatelja oholosti je naš odnos prema ljudima ili još bolje naše mišljenje o ljudima. Jer mi se prema ljudima možemo ponašati jako lijepo. Jako lijepo. Ma to ne znači da nismo oholi i da ne mislimo da smo veći i bolji od njih. Bitno je šta mi mislimo, ne šta činimo. Šta mi osjećamo u srcu. Da li osjećamo da smo bolji, važniji, veći, uzvišeniji od drugih ljudi? Ako da, imamo problem. Imamo problem. Nekoliko pitanja, dakle, koja ćemo postaviti. Kako vidimo ljude oko sebe? Ko su oni za nas? Da li ih ignoriramo i preziremo? Kako ih trebamo vidjeti i kako se odnositi prema njima? Zašto, dakle, postavljam ova pitanja? Zato što se općenito gledano ljudi na pogrešan način odnose prema drugim ljudima. Neki se boje ljudi, osjećaju kompleks manje vrijednosti. Neki se ohole i uzdižu iznad drugih ljudi i preziru ih iz bilo kojeg razloga. Dakle, da li je nešto od ovog naš problem? Na jednom forumu na internetu dok sam istraživao ovu temu, pošto sam prije propovijedao o tome, pročitao sam jedan tekst. Je, sad, ali evo, čitam. Kaže ovako jedna žena, postavlja pitanje nekom svećeniku. Kaže, moj problem je oholost. To jest, nikako ne mogu odrediti gdje je granica između oholosti, realne prosudbe samog sebe i podcjenjivanje samog sebe. U nekim trenucima mislim da sam tokom života uvijek bila preohola, a u drugima da sam se konstantno podcjenjivala. Čini mi se da je to trivialan problem i ne shvaćam kako ga mogu riješiti. U biti, uopće ne znam da li drugi ljudi mogu shvatiti što me muči. Mislim da jednostavno nisam sposobna procijeniti svoju vrijednost. I da li čovjek može shvatiti koliko vrijedi? Čime se orijentirati? Ako ne može, kako onda može moralno prosuditi da li se u nekim situacijama precijenjuje ili podcijenjuje? I da li uopće treba o tome razmišljati? Kako vidite grijeh oholosti? Gdje počinje oholost? Da li je ispravno razmišljati u smislu koliko koji čovjek vrijedi? Nekako mi se čini da bismo po Bibliji svi trebali vrijediti isto, da li je tako, pita ova gospođa. Ja mislim da je ona jako dobro sročila ovo pitanje. I da ona jako dobro razmišlja o ovim stvarima. Dakle, imamo dva problema. Podcjenjivanje i precjenjivanje samog sebe. Podcjenjivanje i precjenjivanje. Kompleks manje vrijednosti i kompleks veće vrijednosti. Ja vjerujem da ova dva problema, koliko god nam se čini ovako trivialna, kao što žena kaže, mogu biti velika prepreka za našu službu i za naš duhovni rad.
Ja sam malo razmišljao kakav to problem može biti ako imamo kompleks manje vrijednosti. Može biti veliki problem ako imamo kompleks manje vrijednosti. Može se desiti da se zbog toga bojimo služiti i propovijedati i evangelizirati. Mi mislimo pa nismo možda dovoljno lijepi, nismo možda dovoljno pametni, nismo dovoljno obrazovani da mi propovijedamo i svjedočimo ovom nekom tamo uzvišenom čovjeku. Jel? I onda se mi osjećamo manje vrijedni i ne usudimo se govoriti. Zar to nije problem? A ovaj problem, ovaj kompleks manje vrijednosti, uvijek, skoro uvijek vodi u kompleks veće vrijednosti. Ljudi pokušavaju riješiti ovaj kompleks i onda idu u kompleks veće vrijednosti. I onda oni žele da se pokažu kako su oni stvari vrijedni, iako o sebi imaju mišljenje da nisu. I onda oni upadaju u tako bizarne oblike ponašanja da to može biti jako strašno. Jednom je moj tata je dijelio prije evanđelje u svaki dom. I ide od vrata do vrata i dijeli traktate. I na vratima nalazi na razno razne natpise. Ljudi govore ko su, šta su, već na vratima. Neki kažu doktor taj i taj. Ne trebate ući u njegovu kuću da vidite diplomu na zidu, već na vratima znate da je on doktor. A jedan je bio toliko smiješan da je napisao dva puta dr, dr, taj, taj. To je kompleks manje vrijednosti. Koji on pokušava na taj način kompenzirati i pobijediti. Pa nije on manje vrijedan, on ima dva doktorata. Vidite? I to je veliki problem. I ljudi vide to. I ljudi to vide, ljudi ne vole s takvim ljudima da se druže. To im predstavlja problem. Tako ponašanje. Ja vjerujem da ne samo pojedinac može imati kompleks manje vrijednosti. Crkva može imati kompleks manje vrijednosti. Ja vjerujem da je jedan od problema koji imamo danas u crkvi upravo nastao iz kompleksa manje vrijednosti. Ja vjerujem da crkva ima kompleks manje vrijednosti. I ako malo znate povijest, znate zašto smo došli u situaciju u kojoj smo došli. Da je crkva došla na ove niske grane. Zbog kompleksa manje vrijednosti. Istog kompleksa je nastala ta želja da se mi pokažemo pred svijetom kako smo mi vrijedni. Kako mi nismo manje vrijedni, kako smo mi pametni. I onda su kršćani koji su bili kršćanske vođe, pogotovo u Americi prije nekih 50 godina, odlučili da mi treba da zadivimo svijet. Onda su rekli, pa naši ljudi trebaju da imaju doktorate sa najboljih svjetskih sveučilišta. Sa Oxforda, sa Cambridgea i tako dalje i tako dalje. Treba da budu najbolji u svakom području znanosti. I onda kad ljudi vide kako smo mi pametni, onda ćemo mi njih pridobiti za Krista. Čuli ste sad? Možda vi razmišljate tako. Problem je što ja ne vidim tako nešto u Bibliji. Nema toga u Bibliji. Mi svijet ne treba da zadivimo svojim sposobnostima. Mi treba da služimo Gospodinu Bogu. Bog je izabrao nas slabe, nas koji smo očima svijeta ništa, da posrami svijet, ne da zadivi svijet. Upravo suprotno je u Bibliji. Ja sam malo o tom govorio, ako neko želi. Ja sam rekao da nisam sa ovom tehnologijom. Baš dobro. Nema veze. Govorio sam o tome u jednoj propovjedi koja se zove separatizam ili ekumenizam. Možete naići na mojoj stranici Izvori vjere. Isto tako u ovoj temi sam malo govorio o drugim propovjedima. Ok, znači kompleks manje vrijednosti je jako opasan, a pogotovo kompleks veće vrijednosti. Kompleks veće vrijednosti često možemo poistovjetiti s onim što Biblija naziva ohološću. Onaj koji ima kompleks veće vrijednosti, on se uzdiže, uzvisuje, smatra se većim, važnijim, boljim od drugih ljudi. On je ohol prema Bibliji. A oholost u Bibliji je strašan problem. Pogledajte što nam izreke kažu oholost. Izreke 16.18. kaže, pred slomom ide oholost i pred padom uznositost.
Izreke 29.23 kaže: oholost ponizuje čovjeka, a ponizan duhom postiže čast. Dakle, oholost je recept za propast. To je nešto najdestruktivnije što može biti u našem srcu. A problem je da što mi imamo svi tu oholost u našem srcu. I ako se s njom ne suočimo, i ako je ne riješimo, ako je ne izbacimo, bit će propast, bit će pad. A zašto se mi uzdižemo i oholimo? Zašto mislimo da smo bolji od drugih ljudi? A možda zato što imamo bolje odijelo. Možda zato što imamo bolju frizuru. Možda zato što imamo bolju diplomu. Što imamo čišću odjeću. Može i to biti. Što smo zdraviji. Što smo mlađi. Postoje razno razni razlozi koji nama daju nekako krila da se oholimo i uzdižemo iza drugih ljudi. Sve su to isprazne stvari. Ni životni služba oholice neće biti uspješna. Ni životni služba. To ide u propast sve što ohol čovjek radi. S ovim problemom oholosti su se suočili mnogi ljudi u povijesti i u Bibliji. Adam i Eva su se suočili s ohološću. Postanak 1. Uzija je ogubavio zbog oholosti. Druga ljetopisma 26.16-18. Na Ezekiju je došla sržba Božja zbog oholosti. Druga ljetopisma 32.25. Nabukodonozor je zbog oholosti pasao travu kao govedo. Daniel 44.28-37. Pavao je imao trnu tijelu da se ne bi uzoholio. Druga Korinčanima 12.7. A oholost je problem s kojim se svi mi suočavamo. Pa čak i oni koji imaju kompleks manje vrijednosti. Kao što smo vidjeli. Nije dobro, nije ugodno imati kompleks manje vrijednosti. Još je gore imati kompleks veće vrijednosti. I budući da u ostatku ovog predavanja imamo malo vremena, ja bih se orijentirao na kompleks veće vrijednosti, pošto je to puno opasnije. Ipak ću na kraju nešto reći o kompleksu manje vrijednosti. Pogledajmo sad jedan video koji ilustrira ovaj problem oholosti. Ja bih molio da ove veće reflektore umanjimo, da možemo vidjeti video. Autori videa su ovo što se dogodilo značili kao nepravdu. Ja mislim da video pokazuje ljudsku sebičnost, egocentričnost, oholost i totalnu sljepoću, plitkoću i ispraznost. Imamo istu djevojčicu obučenu na dva različita načina. U jednom slučaju čistu odjeću, u drugom slučaju prljavu odjeću. I vidjeli smo koliko se reakcije ljudi razlikuju u ova dva slučaja. Ista osoba. U jednom slučaju ljudi je prihvaćaju, brinu se za nju, u drugom slučaju je ne vide i ne žele da je vide. Ova djevojčica je mogla biti najpametnija djevojčica na svijetu. Mogla je biti kraljevske loze, mogla je biti anđeo u tijelu, ali ljudi to ništa ne vide, oni samo gledaju vanjštinu. Samo vanjštinu gledaju. Svojim ponašanjem pokazuju koliko su slijepi, plitki i koliko su oholi. Naravno, mi znamo da su sve ovo bili pogani. Niko od ovih tu na videu nije bio kršćanin. Jer da su bili kršćani, oni bi se bar drugačije ponašali. Ja mislim da se ne trebamo zavaravati. Oholost, samodostatnost, uznositost jeste problem s kojim se mi svi suočavamo i s kojim se moramo suočiti na ispravan način. Suštinski je važno ga prepoznamo u našim životima, da ga sasjećemo u korijenu prije nego što bude i kasno. Šta Biblija uči kakav naš odnos prema ljudima treba biti? Biblija nas uči da mi trebamo ljubiti bližnjeg svog kao samog sebe. Da sve što želimo da ljudi čini nama, trebamo i mi činiti njima. Da smatramo jedni druge većima od sebe i da u davanju časti prednjačimo jedni drugima. I pitanje je za nas, da li se mi ovako odnosimo prema ljudima? Ako ne, onda smo u velikom problemu.
činimo veliki grijeh i kršimo najveću Božju zapovijed. Dozvolite mi da vas upitam ovako, a vi odgovorite u sebi. Da li vi imate ovaj problem? Da li vi imate kompleks veće vrijednosti? U bilo kojem slučaju, možda kad vidite nekog jadnika i bjednika na cesti, da li mislite, pa ja sam vredniji od njega? Da li barem osjećate u srcu da ste malo bolji? Ako da, to je problem. To je problem. I ja bih sad da idemo na neki način da probamo riješiti ovaj problem. Kako ga riješiti? Kako imati ispravan odnos prema ljudima? Kako ljubiti bližnje kao samog sebe? Kako ga ne prezirati, nego tretirati s poštovanjem? Kako sebe ne precjenjivati, niti podcjenjivati? Da bismo prepoznali i pobijedili oholost i uznositog našeg srca, mi ćemo koristiti sjekiru sa dvije oštrice. Nije dosta da imamo sjekiru s jednom oštricom da bismo sasjekli ovaj problem oholosti. Mora imati dvije oštrice. I moramo jako dobro da zamahne. Vidite kako ova sjekira leti žestoko. Evo, Branko, hoće da vidi. Evo, vidiš, Branko. Nisi vidio. Dvije oštrice mora imati. Prva oštrica je znati ko si. I druga oštrica je znati ko je. Znati ko smo mi, koji preziremo i znati ko je onaj koga mi preziremo. Pa pogledajmo sada ko smo mi. Ko smo mi to? Pa se usuđujemo druge prezirati. Prvo, Biblija kaže da smo bez Krista niko i ništa. Znate koliko nam bodova daje Biblija? Nula. A to ću ja pokazati iz teksta. Da ne mislite da sam izmislio. Nula bodova nam Biblija daje. I ne samo nula, nego nastavlja o minus. Daje nam minus nula. Minus nula. Niko smo i ništa. Dno, dna. Manje od toga ne može biti nego što smo mi. I ko smo onda mi da si uzmemo za pravo da drugog prezirimo? Mi koji smo nula bodova. Pogledajte šta Biblija kaže. Sinovi su ljudski samo dašak. Laž su djeca čovječja. Svi da stanu na tezulju, šta? Od daha bi lakši bili. Ili Šariš kako prevodi, kaže, ta sinovi su prostački ništa, sinovi su gospodski laž, da se metnu na mjerila, bili bi lakši nego ništa. Eto koliko smo vrijedni, bez Krista. I sad se mi usuđujemo izdizati iznad drugih. Pa gdje to ima smisla, ja vas pitam? To nema smisla. Drugo, mi smo niko i ništa, drugo, mi smo primatelji milosti. To znači da sve što imamo jesmo primili. Sve ono zbog čega se mi uznosimo iznad drugih jeste ono što smo primili. Jer ništa nemamo što nismo primili. Kaže nam riječ Božja ovako u 1. Korinčanima 4:6-7. Kaže, time braćo smjerah na sebe i Apolona radi nas. Da na nama naučite onu ne preko onog što je pisano. Te se ne nadimate jednim protiv drugoga. Ta tko tebi daje prednost? Što imaš da nisi primio? Ako si primio, što se hvastaš kao da nisi primio? I ovaj stih, ova istina treba u nama oboriti svaku oholost. Ništa nemamo što nismo primili. I mi se zbog tog hvalimo. Ko mala djeca. Ko mala djeca. Neki će reći, pa ja sam to sve sa svojih 10 prsta zaradio. Je li tako? A ko ti je dao 10 prsta? Ko ti je dao mogućnost da zaradiš? Ja znam da smo mi tvrdoglavi ljudi. Ja prvi, ovo ja govorim sve za sebe. Da pomognem sebi. Pa možda i vi nađete sebi pomoć. Mi smo jako tvrdoglavi ljudi. I zato je potrebno da imamo dvije oštrice. Sad ćemo zamahnuti drugom oštricom. Sad ćemo još koji čavao da zabijemo u mrtvački kovčeg naše oholosti. Ko je naš bližnji? Ko je taj koga mi preziremo? Zbog jeftine odjeće, zbog lošeg izgleda, zbog lošeg zdravlja, zbog slabog znanja, zbog male inteligencije, zbog siromaštva, zbog krivovjerja,
zbog pijanstva i tako dalje. Ja mislim da je bitno spomenuti barem tri stvari, da vidimo koga to mi preziremo. Od koga se to mi smatramo boljim. Prvo, onaj koga mi preziremo i nad kim se uzvisujemo jeste kruna Božijeg stvaranja, djelo stvoritelja svemira. Biće stvoreno na sliku Božiju. Boga je stvorio na svoju sliku, mi ga preziremo. Pa to nema smisla. Drugo, sam Krist ne prezire nikoga, pa ni one koje mi preziremo. Mi ljude preziremo, Krist ih ne prezire, to nema smisla. Treće, one koje preziremo i nad kojima se uzvisujemo mogu biti i često jesu, pazite, one koje mi preziremo mogu biti i često jesu bolji od nas. Bolji i veći od nas. Ja ću vam sada pokazati iz Biblije da je tako. Daću vam nekoliko primjera ljudi koje su drugi prezirali, pa svi su ih prezirali, pa do onog najvećeg prosjaka su ih prezirali. Prvi primjer je bio Lazar. On je bio običan prosjak željan kruha. On je želio da se nasiti mrvicama koje su padale sa stola onog gospodara Divesa. Jel? Međutim, ko je Lazar bio u stvarnosti? Lazar je u stvarnosti dan danas jedan od glavnih ministara u Kraljevstvu Božijem. Znate li to? Ko je znao da je Lazar glavni ministar u Kraljevstvu Božijem? Ima li neko da digne ruku? Niko ne drži ruku. Mora da je moja teorija krivovjerna onda. Dopustite mi da predložim tumačenje ovog teksta, pa vi odlučite sam li pravo. Ovo je slika kako neki prikazuju Abrahama i u krilu njegovu Lazara. Evo još jedne slike. Mali Lazar umotan u pelene sjedi u krilu velikog Abrahama. A to nije tako. Može li mi neko pomoći da nađe Ivanovo evanđelje 13. poglavlje 23. stih? Ovdje se slabo vidi zbog ovih reflektora, ali ovdje imamo na slici gospodnju večeru, prikaz gospodnje večere i vidimo ovdje, ko vidi, ko može vidjeti. Ljudi ne sjede za stolicama. Ljudi leže na ležaljkama. Vidite, ljudi leže na ležaljkama. I tako se ono vrijeme sjedilo za stolom, ležalo se. Šta kaže tekst? Ne vidiš? Ivan apostol piše za Ivana apostola da je sjedio u krilu Isusovu. Evo. Piše tako. On je ležao na ležaljci do Isusa. On je imao počasno mjesto. On je bio onaj koga je Isus posebno ljubio. Lazar leži na ležaljci u Kraljevstvu nebeskom do Abrahama. Ima počasno mjesto. Abraham je onaj komu je Bog obećao Izrael. Abraham je glavni tamo. Lazar leži na ležaljci do njega. I onaj iz pakla to sve gleda. Lazar je glavni tamo ministar. A svi su ga prezirali. Svi su ga prezirali. Onaj bogataš nije mu htio dati kruha. Drugi primjer je Job. Job je bio jedan od najvećih biznismena i najbogatijih ljudi i najmudrijih ljudi svog vremena. Možda je Job izgledao upravo ovako. Kada je izgubio sve. Ovo je slika nekog prosjaka tamo, ali vjerujem da je Job izgledao baš tako, sav u nekim čirevima, u nekim krastama. I ljudi kad su ga gledali, svi su ga prezirali. Nisu se ustručavali da mu pljunu u lice. Čak i oni ljudi koje Job ne bi zaposlio da mu čuvaju ovce. Kaže, oni su ga prezirali. A ko je bio Job? Šta Bog kaže za Joba? Pogledajte šta kaže u knjizi o Jobu. Prvo poglavlje, 8. stih. Kaže, na to će Jahve, Sotone. Kaže, nisi li zapazio slugu mog Joba? Njemu na zemlji nema ravna. Čovjek je to neporočan i pravedan, boji se Boga i kloni zla. Job je bio najbolji čovjek na svijetu što je postao u to vrijeme. Nije bilo većeg od njega. A njega su svi prezirali.
koga mi prezirimo? Koga mi prezirimo? Jesmo li mi svjesni koga prezirimo? Treći primjer koga ljudi preziru je bio Isus Krist. Isus Krist. Njega su svi prezirali. Njemu su se rugali dok je visio na križu. Pogledajte šta Biblija kaže za Isusa Krista. Kaže, izrastao je pred njim poput izdanka, poput korijena iz zemlje sasušene. Ne bijaše na njem ljepote ni sjaja da bismo se u njeg zagledali, ni ljubkosti da bi nam se svidio. Prezren bijaše odbačen od ljudi, čovjek boli, vičan patnjama, od kog svatko lice otklanja. Prezren bijaše odvrgnut. Ko bijaše prezren? Bog. Stvoritelj. Utjelovljeni Bog, njega su ljudi prezirali. Zato što je visio na križ. Evo. Mi nemamo često priliku da sretnemo ovako jadne ljude. Bolesne i gladne beskućnike kojima psi ližu čireve. Propale biznismene kojima kobna boleština nagriza kožu. Ili na smrt osuđene izbičevane i na križ razapete ljude. Ali vjerujem da barem povremeno susretnemo razno razne ljude koji na prvi pogled izgledaju prilično jadno. I sad se za nas postavlja jedno pitanje veliko od milion kuna. Šta pomislimo kad ih vidimo? Nije pitanje šta uradimo. Šta ćemo uraditi? Hoćemo li im pomoći? Hoćemo li im kupiti sendvič? Hoćemo li im kupiti pizzu i Coca-Cola? Nije pitanje. Pitanje je šta pomislimo kad ih vidimo? Da li ih mi gledamo s prezirom? Da li se u srcu mi uzdižujemo iznad njih? Smatramo li mi sebe boljima? To je pitanje. Ako je tako, ako tako osjećamo i razmišljamo, onda moramo shvatiti da smo mi plitki. Kod nas je to u Bosni kaže tako, ne znam kod vas u Hrvatskoj. Plitki smo. Slijepi, bolujemo od kompleksa veće vrijednosti. Drugim riječima, ponosni smo i oholi. Letimo visoko da bismo sigurno nisko pali. Zar bi služba nas takvih mogla biti korisna? Zar bi služba nas takvih mogla biti ugodna Bogu? To je pitanje. Ali kao što sam rekao na početku, ja se borim s tim problemom. Svi se mi borimo s tim problemom. Ponekad i svakodnevno. Ponekad i svakodnevno. I ja vjerujem da će ovi primjeri koje smo sada vidjeli, ove istine koje smo vidjeli, onima koje mi preziremo o tome ko smo mi u stvari, ja vjerujem da ove istine imaju snagu i potencijal da nam pomognu. I sad kad se susretnemo s ovim problemom, kad pomislimo u srcu, pa ja sam bolji, ja sam veći, da shvatimo ove stvari. Šta imaš da nisi primio? Što se ponosiš kao da si primio? Zar će onaj koji je dobio više darova, zar je on bolji od drugih u Božijim očima? Bog gleda na srce, ne na tvoje darove koje ti je on dao. I ovo će meni pomoći. I ovo meni pomaže kad se suočim sa ovakvim stvarima. Onda ja kažem, pa čaj, ova misa u mom srcu, to je zlo. To je ispraznost. To je ružno, to je ružno, da ne upotrebim drugu riječ. I kad se to dogodi u ovom srcu, ja to moram odbaciti. Svi to moramo odbaciti. Inače, slijedi pad. I na kraju samo da kažemo nešto kratko i o kompleksu manje vrijednosti. Mnogi pate od ovog problema, od kompleksa manje vrijednosti. Uspoređuju se s drugim ljudima i onda oni misle da oni ne vrijede. I onda se oni pokušavaju dokazivati, ne znam sve, povlače se od ljudi i razno razne druge metode primjenjuju. Šta je to kompleks manje vrijednosti? Evo definicija. Ovo je najbolja definicija što sam pronašao iz Wikipedije, ali nažalost na ćirilici ne znam ko to znači. To. Evo prevod. Kompleks manje vrijednosti je pretjerano, snažno, nerazumno, nerealno i nekonstruktivno podcjenjivanje sopstvenih sposobnosti i vrijednosti.
Drugim riječima, kompleks manje vrijednosti imamo kada se osjećamo ili smatramo iz bilo kojeg razloga da manje vrijedimo od drugih i kada nam to postaje problem. Kako ćemo riješiti ovaj problem? Ukratko ćemo to vidjeti samo kroz nekoliko stvari. Isus je rekao, poznat ćete istinu, istina će vas osloboditi. Prema Isusovim riječima iz konteksta vidimo da istina oslobađa od grijeha. Ali ja vjerujem da i ovaj kompleks manje vrijednosti možemo svrstati u kategoriju grijeha. Zašto? Jer on uključuje često nevjeru, nezahvalnost, nezadovoljstvo i oholost. Pa tako istina Božje riječi nas može osloboditi od kompleksa manje vrijednosti. Kako riješiti problem znanjem istine? Evo četiri istine koje će nam pomoći za kraj da riješimo kompleks manje vrijednosti. Prva istina. Mislimo da manje vrijedimo od drugih. To je ono što mi mislimo. A šta je istina? Vrijedimo manje nego što mislimo. Ni mi, ni oni bez Krista ne vrijedimo ništa. Nula bodova, minus nula. Zašto ne samo nula? Zato što smo mi zaslužili pakao. Zato je minus nula. Drugim riječima, ako misliš da si prenisko, nisi u pravu, još uvijek si previsoko. Misliš da malo vrijediš, nisi u pravu. Ne vrijediš ni malo. Ni malo. Drugo, mislimo da je problem što smatramo da smo manje vrijedni. Znači, to je kompleks. Kad mi vidimo da smo manje vrijedni, kad mislimo da smo manje vrijedni, onda smatramo da je to problem. Istina je da to nije problem. To je dobro. To je ono što nam Biblija zapovijeda. Biblija nam zapovijeda da se smatramo manje vrijednima, da druge smatramo višim od sebe. Kaže nam fino riječ Božja Filipenima 2.3. Nikakvo suparništvo ni umišljenost, nego u poniznosti jedni druge smatrajte višima od sebe. Svi znamo u srcu, svi znate ko ima kompleks manje vrijednosti. Ne treba tu biti kompleks nikakav. Trebate biti sretni što je tako. Budite sretni što znate da ste manje vrijedni od drugih. To vam Božja riječ zapovijeda da tako radite i to je super. To je super. Radujte se. Treće ću preskočiti. Četvrto. Istina, četvrta istina, jel? Sami po sebi smo mi u velikom minusu. Kad mene slušali neki psiholozi, neki možda su među vama psiholozi, možda će reći to što ti, brate, govoriš, pastore, to nije prema psihologiji dobro. Ljudima si rekao da su nule. Oni koji su u kompleksu manje vrijednosti, on će se totalno zbedirati. Otiće samobojstvo. Ja se ne bojim propovijati istinu. Istina riječ, istina oslobađa. Ako smo nule, trebamo znati da smo nule. Sve drugo je laž. Ko želi živjeti u laži? Neki žele. Jedna žena koju poznajem kaže da je istina u podrumu, ja neću stići po nju. Kakav je to život? Ako Biblija kaže da smo nule, onda smo nule. Ali, ima sad ohrabrenje. U Kristu smo vrijedni. U Kristu smo vrijedni. Ja sam zamolio suprugu, budući da sam, ja kad sam pripremio u propovijed, ja sam bio u žestokim bolovima. Nije bilo tablete koja je mogla smanjiti bol. Onda sam rekao ta ženu, napiši mi propovijed. Je žena sastavila ovu listu. Ovu listu koja nam pokazuje ko smo mi to u Kristu. I ona je stvarno napisala puno, puno stvari, puno, puno stihova, a ja ću vama samo dat neke. U Kristu smo predodređeni, pozvani, opravdani, bit ćemo proslavljeni. Izabrani smo rod, kraljevsko svećenstvo, sveti puk, Božja svojina. Izabrani smo da budemo sveti i bez mane, otkupljeni smo, opravdani danom njegove milosti,
Pomireni smo s Bogom, izbavljeni od sadašnjeg pokvarenog svijeta, oslobođeni osude, oslobođeni od zakona, grijeha i smrti, djeca smo Božja, usvojeni smo, posinjeni u Božju obitelj, prihvaćeni smo u Kristu, kupljeni smo Kristovom krvlju, ne pripadamo sami sebi, nova stvorenja smo u Kristu Isusu, sinovi smo Božji, baštenici Božji su baštenici Kristovi, nanovo smo rođeni, sugrađani svetih i ukućani Božji, ljubljena smo djeca, stvoreni smo na sliku Božju u istinskoj pravednosti i svetosti, razapeti smo s Kristom, umrli smo s Kristom, uskrsnuli s Kristom, prijatelji smo Božji, hram Duha Svetog i možemo ovako još to braje, tu smo u Kristu. Pa ko je veći od nas? Ko je veći od nas? Iako smo niko i ništa, nula bodova, Krist nas je uzvisio. Ima li mjesta za kompleks manje vrijednosti? Pa čak, ako poslušamo Božju zapovijed koju moramo poslušati, da smatramo sebe manjim, da druge smatramo višim od sebe, još uvijek nema nikakvog razloga da se loše zbog toga osjećamo. Ja sviram gitaru. Šta ima veze što Ivan svira bolje? Slava Bogu da svira bolje. Pa tako? Ja sam propovjednik, propovjedam. Neki propovjedaju bolje. Slava Bogu. Slava Bogu. Nema razloga da se osjećam ja manje vrijedno zbog toga. Ja u Kristu imam sve. Sve je moje. Sve je moje u Kristu. Tako? Dakle, služba Božja, misija, evangelizacija nije nešto što može raditi bilo ko. Ne samo da trebamo znati kako se to radi, koja je biblijska strategija, nego moramo izgraditi karakter bez kojeg svaka služba uzaludna. Kompleksi veće i manje vrijednosti, oholost, uznositost, nevjera, nezahvalnost i nezadovoljstvo nisu poželjne osobine karaktera. I vjerujem da nam ovo večerašnje promišljanje može pomoći da se prispita, da se damo opomenu, da se damo u kori, da se damo ispraviti i s druge strane da se ohrabrimo. Pogotovo oni koji su dole, jel? Da smo u Kristu uzvišeni. I da nema nikakvog razloga da se osjećamo loše. Služimo Bogu, slavimo Boga, radujemo se svim blagoslovima koje nam Bog daje, milostivo svima. Neka vas Gospodin blagoslovi. Amen.